sada slijedi priča iz hrvatskog jezika. Ali neću vam odmah čitati priču, nego za vas imam mali zadatak. Ponuđena su slova, a vi trebate složiti riječ koja je ujedno naslov današnje priče. Pogledajte slova koja riječ se krije. Hm? Možda mala pomoć, ima veze sa životinjom koja krekeće. A sad je već malo lakše. Ajmo krenuti u slaganje, znači imamo ž. A. B. B. I što nam dalje slijedi? Tako je žabo krećina. Evo. Složili smo riječ, a mene zanima, znadete li vi što je to žabokrećina? Žabokrećina je zeljasta biljka koja se nalazi na površini ustajalih voda kao što su bare i močvare. A sada naravno slijedi čitanje priče. Slušamo priču Žvakala žaba lopoč na kojem je čučala. Toliko ga je nagrizla da je pala u baru. Ispružila se koliko je duga, široka i krakata. Život mi je, ajme i kuku, sama žabokrećina. Žalosno za krekeće plivajući u ljigavoj i ljepljivoj baruštini. Danas si gore, sutra dolje. Skidala je sluzave trave splivače kožice. Žabac sa susjednog lopoča naruga joj se previjajući se od kreketa. Što radiš ženska glavo? Ti nespretna, slinava, najobičnija punoglavko. Tko mi se javlja običan babac? Ni ž od žabca. Gledaj svoj posao i krekeći negdje drugdje. Nemam za takve vremena a imaš vremena za žvakanje i žderancije. Od tebe ni jedan lopoč ne može ostati u ovoj bari. Linija ti je opasno ugrožena. Šira si nego što si duga. Rugao joj se babac niže od žabca. Makni mi se sočiju, raskreveli se žaba. Dobro kad tako želiš, reče žabac. Zamahne, uhvati vodenoga kukca, proguta ga i odskoči daleko u trstiku. Žaba se odjednom osjeti usamljenom. Da prikrati samoću, opet stade grickati lopoč. Odjednom onaj žaba zakrekeće i strovali se u vodu ravno pred žvakateljicu lopoča. Zapluta kao da je mrtav. Žaba se bez razmišljanja baci u vodu, nježno grlići žabca krakovima. Izvuče ga van. I umjetno disanje mu dade, naravno. I mene bi pojela. Otvori oči i zakrekeće podrugljivo babac niž od žabca. Žaba se zazeleni od glave do plivaće kožice. Kre, kre. I opali mu jednu pravu žablju pljusku. Hej, nisam ozbiljno mislio. Nisam ozbiljno mislio ni da si nespretnjakovička, ni da si proždrljivica ni debela kako ne razumiješ ja te, ja te samo kre kre znaš već ja te samo volim bez tebe mi je život propuh sama žamokrečena a ono da sam puno glavka pa samo sam ti dao kompliment da si mlada žaba pogleda svoj odraz u vodi doista izgledala je mlađe, sretnije i zadovoljnije. Jer ljubav po mladi i one koji se osjećaju pogureni i stari kao vrbe. Dođi, za kraki je snažnim krakom sretni žabac, do malo prije ne ž od žabca. U blizini je dobar restoran. Poslužuju sve moguće specijalitete, riječne, močvarne i barske. Osim, naravno, žabljih krakova, zagrljeni za krekeću u glas. Sigurna sam da vam je priča bila zanimljiva, pa čak što više i smiješna. Zato ćemo sada rješiti i kviz znanja. Prvo pitanje, trebamo odrediti književnu vrstu. Jesmo li čitali pjesmu, priču ili igrokaz? Radi se o priči. Priča je tužna, dosadna, šaljiva. Tužna sigurno nije. Vjerujem da vam nije bila ni dosadna. Pa je točan odgovor da je šaljiva. Sigurno ste se i nasmijali. Gdje se nalaze žaba i žabac? U rijeci, u bari ili u moru? Nalaze se u bari, tako je. Na što se žali žaba? Žali se na život ili se žali na ručak? Žali se na svoj život. Nije baš zadovoljna. Jesu li riječi žabca upućene žabici nakon njena pada prijateljske i ohrabrujuće? Da ili ne? Pa nisu bile ohrabrujuće, a možemo reći čak i da nisu bile prijateljske. Žabac se narugao proždrljivosti i debljini žabe. Da ili ne? Da, narugao se što nikako nije bilo lijepo od njega i to se ne radi. Kako se osjećala žaba? Osjećala se usamljeno ili zadovoljno? Nažalost, osjećala se usamljeno. Osjećaj koji nije baš ugodan što se odjednom dogodilo žapcu pao je s lopoča ili pao je sa stabla pao je slopoća rekli bismo kao da ga je stigla neka zaslužena kazna jer se nije lijepo i prisojno ponašao je li žabo pomogla žapcu u nevolji da ili ne e ona je postupila onako kako treba i ona je pomogla žapcu u nevolji pa je točan odgovor da što je učinila? Žaba se bacila u vodu i izvukla žabca van. Da ili ne? Odgovor je da. Je li žabac zahvalio žabi na primjeren način? Ne ili da? Pa baš i nije zahvalio na primjeren način, pa je odgovor ne. Ali razlog je tome bio što je u stvari žabaci na kraju priznao žabi, a to je da je ne voli ili da je voli. Priznao joj je da ju voli. Možda se zato tako i ponašao jer je nije znao pravilno iskazati ljubav. Je li riječ punoglavka za žabu značila uvredu? Da ili ne? Odgovor je ne, zato jer je on u stvari na taj način želio njoj dati do znanja da je ona mlada. Kako su žabac i žaba proslavili svoju ljubav? Otišli su na vjenčanje ili su otišli u restoran? otišli su u restoran. Tako je, to je točan odgovor. I stigli smo do samog kraja našeg kviza.